taj Thompson, mislim, ja ga ne bi uzela a priori kao nekoga ko ima te nacionalističke pjesme. Govori se da je pjevao ovo ili ono. U kojoj mjeri su one nacionalističke, a u kojoj mjeri su one domoljubne, to isto treba znati razlikovati. To je dečko koji je bio na frontu, to je dečko koji je gledao kako njegovi dečki pogibaju. U njegovoj zemlji nije on išao u Srbiju ratovat pa tamo izgubio svoje prijatelje. On je izgubio svoje prijatelje u Hrvatskoj jer je neko došao i napao. Mislim, to isto treba gledati kroz tu prizmu. A s druge strane, mislim da on u zadnje vrijeme ima jednu sjajnu produkciju. Govorim sad o produkciji, o aranžmanima, o muzičarima, o živim koncertima koji su stvarno jedan aparat, to su zvučenja, to su veliki glazbeni aparat, to je sve skupa. I ima dobre aranžmane, ima te ruralne pjesme koje su meni čak dobro za slušati. Mislim, to nije moj stil, da se razumijemo, ali nemojmo a priori pljuvati